Pozdrav svima! Bosanska piramida Sunca, odnosno brdo Visočica, jedino je brdo koje se fotografira kada se govori o bosanskim piramidama. Razlog je vrlo jednostavan, jer ono jedino podsjeća na piramidu. No ono što je javnosti manje poznato jeste da samo njegova sjeverna strana i ponešto istočna podsjeća na piramidu. O južnoj strani i zapadnoj nema niti govora. Tako da se bosanska dolina piramida, 5, 6 ili čak 7 piramida o kojima Semir govori, svela na sjevernu stranu Visočice. Čini se da je to sve što imamo od bosanskih piramida. Budući da ljudskom rukom izgrađenu piramidu Sunca najvjerojatnije nikada nećemo vidjeti, Semir postojanje iste dokazuje njezinom perfektnom orijentacijom prema sjeveru. Pa poslušajmo što kaže, a potom ćemo provjeriti njegove tvrdnje. Ova sjeverna strana je perfektno orijentirana prema kosmičkom sjeveru. Velika egipatska piramida, ili kako je pogrešno zovu Keopsova, ima grešku od perfektnog sjevera 0 stepeni 2 minute, a ova naša prema sjeveru, prema mjerenjima Geodetskog zavoda Bosne i Hercegovine, ima grešku od 0 stepeni 0 minuta i 12 sekundi. Najpreciznija orijentacija na svijetu. Orijentacija stranica Bosanske piramide Sunca je najpreciznija prema kosmičkom sjeveru na svijetu. Keopsova odstupanje od sjevera 0 stepeni 3 minute, Kefrenova 0 stepeni 3 minute, Mikerenova 0 stepeni 18 minuta, Crvena 0 stepeni 5 minuta. Bosanska piramida Sunca prema mjerenjima Geodetskog zavoda Bosne i Hercegovine ima odstupanje od 0 stepeni 0 minuta i 12 sekundi. Na Semirovim stranicama možemo pronaći izvještaj mjerenja orijentacije sjeverne strane Visočice kojeg potpisuje Enver Buza u ime Geodetskog zavoda BiH. Zvuči uvjerljivo. Link ću staviti u opis videa. U kojem zaključuje da je Visočica orijentirana prema sjeveru s izuzetnom točnošću. Međutim, u tom izvještaju nigdje nije naveden najvažniji podatak, a to je temeljem kojih točaka na plohi sjeverne strane Visočice je određeno mjerenje njezina smjera. No, možda ja ne razumijem njihovu terminologiju i metodologiju, ali ono što razumijem jeste vojna topografska karta i aktualna geodetska karta s izohipsama iz kojih je očigledno da sjeverna strana Visočice nije perfektno orijentirana prema sjeveru, što više da odstupa u smjeru istoka i do 8 stupnjeva. Tako da spomenuti izvještaj smatram još jednom manipulacijom u nizu koje obavijaju bosansku dolinu piramida. Pogledajmo Visočicu. Radi određivanja smjera označimo zapadni i istočni brid sjeverne plohe Visočice. Budući da istočni brid u jednom trenutku mijenja smjer i nestaje, vjerojatno zbog toga jer se radi o prirodnom brdu, uzet ćemo najdalju izohipsu prije te promjene kako bismo obuhvatili što veću plohu sjeverne strane Visočice. No vratimo se na vrh Visočice. Na najvišim nadmorskim visinama izohipse su zaista orijentirane prema sjeveru, no kako se spuštamo niže, vidimo da se sjeverna ploha Visočice uvija prema istoku da bi kod označene izohipse imali čak otklon od 8 stupnjeva prema istoku. Za one koji ne znaju, izohipse su linije koje povezuju točke iste nadmorske visine, tako da ovaj otklon nije vertikalan, što bi netko možda mogao pomisliti, već horizontalan. A to znači da sjeverna strana Visočice ne može nikako biti orijentirana prema sjeveru, jer ona uopće nije ravnina, već zakrivljena, uvijena ploha. I potrebno je ustanoviti smjer te plohe, a ne samo nekog njenog dijela, na primjer vrha. Pa su Semirove izjave o perfektnoj orijentiranosti sjeverne strane Visočice najobičnija neistina, da ne kažem laž, i pitam se što je s ostalim mjerenjima koje podastire javnosti, s mjerenjima vode, zraka, strukture i starosti stijena koje tamo nalazi. Ako je perfektna orijentiranost Visočice Semirov dokaz o postojanju
inteligentnom rukom izgrađene piramide, onda je ova loša orijentiranost dokaz da je Visočica prirodno brdo čija sjeverna i ponešto istočna strana samo podsjeća na piramidu. Pogledajmo južnu stranu. Podsjeća li vas to na piramidu? Mene ne. Gdje bismo mogli ucrtati istočni brid? Ovdje? Ili možda ovdje? Nema problema, samo recite. Gdje ćemo smjestiti zapadni brid? Mislim da bi najbolje bilo ovdje. Svemir će reći da je neprepoznatljivost južne i zapadne strane posljedica tisućljetne erozije i naslaga tla, no po tom principu možemo bilo koje brdo proglasiti piramidom i kao razlog neprepoznatljivosti navesti eroziju i naslage tla. I čini se da Svemir upravo to i radi. Pošto laž mora biti velika, da bi se lakše u nju povjerovalo, navodno jedan od Goebbelsovih principa propagande, nije dovoljna samo jedna piramida, već postoji cijela dolina piramida, od kojih vrhovi 3 najvažnije, Sunca, Mjeseca i Zmaja, prema riječima Svemira, formiraju perfektan jednakostranični trokut dužine stranice 2180 metara. 3 najznačajnije piramide Sunca, Mjeseca i Zmaja, kad im spojimo vrhove, razdeljena između vrhova 2180 metara, 2180, 2180. Dakle, imamo jednakostranični trougao. Majka priroda ne pravi brda sa 4 strane, sa 4 trouglaste strane, sa perfektnom orijentacijom tih stranica i još da ih postavi u odnos jednakostraničnog trougla, koji je perfektan geometrijski oblik i kao takav dio je sakralne geometrije. Dokaz za tu udaljenost Svemir navodi mjerenje službe za urbanizam i katastar općine Visoko, no taj izvještaj nigdje nije objavljen, a na moj mail kojeg sam 2 puta uputio tom uredu da bi volio pročitati taj izvještaj, nažalost nisam primio odgovor. Poučen vjerodostojnošću Svemirovih mjerenja, interpretacije rezultata i općenito izgovorene riječi, odlučio sam sam izvršiti mjerenje koristeći Google Map i kartu s izohipsama radi lociranja vrhova. Dakako, nisam dobio jednakostraničan trokut. Ako je perfektan jednakostranični trokut Svemirov dokaz postojanja ljudskom rukom izgrađenog kompleksa piramida, onda je nepostojanje takvog trokuta dokaz da su sporna uzvišenja prirodna brda. Moja pretpostavka je da se tačno na sredinu između 3 glavne piramide, Sunce, Mjesec, Zmaj, u središtu tog trokuta nalazi veliko podzemno jezero, prostorije, i kada spojite 3 ljekovite vode, dobivate super ljekovitu vodu, umijete se, sve bolesti nestaju. Što vi mislite o orijentaciji i geometriji bosanskih piramida i o Svemirovoj orijentaciji? Ide li u smjeru nadriliječništva i masovnog turizma u kojem će doslovno prodavati zrak i vodu? Do sljedeće anomalije koju sam primijetio, srdačan pozdrav!